Dragi prijatelji, mi smo došli u Obudovac da snimimo jednu životnu priču. Sa mnom u društvu je Ankica. Ankice, kako se ono preziva? Sailović. Sailović. Reci nam na početku kako si nam. Dobro, hvala Bogu. Ankice, kroz tvoj život se izdešavalo svašta nešto. Da. Pa hoćemo ovako najbolje da krenemo, jel tako, iz početka? Može. Izvali. Kao prvo, čovjek je imao rak pluća. Umro je 22. maja. Sve krva je umrla 3. juna. Tako da sam propatila sve i nekako se borim sa sobom i sa djetom. Koliko ste u braku bili sa pokojnim suprugom? 8 godina. Iz tog braka imate jednu preslatku djevojčicu? Da. Samo nju, da tako? Samo nju, drugi, nemam više djece, osim jedne. Reci mi, kako živite mjesečno? Sada, evo, nakon, da kažemo, te tragedije i tog svega. Pa malo se padnemo, nekad zaplačemo, nekad sve. Sad se borim da ne vidim kako dijete, morim se za dijete da ne plače i da se zabavim s njom. Djevojčica je tako skoro u školu krenula? Da, 7 dana kako je. U prvi razred? Da. Iz vas dvije ste same, jel tako, u kući sada? Reci mi, što se tiče posla, rekla si mi bereš duhan, jel tako? Pa brala sam, jučer sam zadnji put bila na poslu tom duhanu. I nećeš više moći raditi, jel tako? Pa neću moći raditi možda do godine, kad bude sezona opet. To je zbog djeteta? Pa zbog djeteta i sad i nema posla nekoga. Da. A od mjesečnih primanja imate samo, jel tako, dječji doplatak? Da. Koji iznosi 117 maraka. Brigu o vama je preuzeo, kako ono ime vama? Mićo. Mićo, a tako? I Vosa. Mićo i Vosa. Oni su vam tu, nemamo reći, na raspolaganju što vam ono treba, ono najosnovnije, je li tako? Da, pomažu. Šta sam htio da pitam, reci mi, ti, je li tako, nemaš završeni škola nikakvi, je li tako? Pa imam 3. razreda. A što se tiče posla, reci mi, kao što smo malo prije razgovarali, kako kažu, radit se mora. Ali evo, ti se nekako boriš da, eto, što kažu, imate ono osnovnu, evo, zahvaljujući i ovim prijateljima koji su sa vama tu. Šta bi ti sad, recimo, najviše onako, kada bi se desilo, vezano za posao, evo, šta bi voljela raditi, ne znam. Ne znam ni ja šta bi mogla raditi, ne mogu ništa raditi. Sad ovdje, dok je se to nova bila, išla sam na posao, sad ne mogu ići raditi zbog dijeta, zbog školovanja i zbog svega. Tvoje zdravlje je dobro? Dobro je, hvala. Dobro se ja osjećam. Hvala Bogu. Curica isto? Dobro je i ona. Reče u školi tek krenuo, ne mogu sad da pitam kakva je učenica, rano je o tome još priča. Pa rekli su, pa neće se ocjenjivati, pošto je toliko preškolsko. Ma da, zato kažem. U školi uče kroz igru i tako se zabavljaju. Kad god dođu kuć, pitam imaš li zadaće, kaže, pa rekla je učiteljica da neće imati neke zadaćice. Reci mi ovo, kada je bio pokojni suprug živ, evo, kako ste živjeli tada u to vrijeme? Kako? Malo napije se, pa bude svašta, bude problema i tako. Nije baš bilo sjajno, tako? Ne. Dok je on bio živ, reci mi ovo, jeste li imali ono osnovno za život? To jest da imate, ne znam, hranu i ono osnovno. Imali smo to, to je... Imali smo, bez problema s tim smo se... borili da imamo za hranu i da imam dijete što jesti i odjevati i tako. A reci mi ovo, evo, kada smo pričali, evo, prije nego što smo počeli snimati ovu emisiju, rekla si nam, odnosno, evo, kada bereš duhan, jeli, i dijete povedeš sa sobom. Da. Gdje curica bude dok ti bereš duhan? Pa bude sa gazdarcom, od gazde što mi radimo, a ovamđe sam išla imati da i gazda djecu, pa se zabavi s djecom dok mi radimo ovdje i dok oberemo i ponižemo i to sve dok oradimo. Ovdje se ti, jel tako, odakle si ti rodom? Iz Obudovca. Znači odakle si? Ja vam iz Božića. Znači blizu? Da, blizu. Mene iz Obudovca, tu blizu iz Božića. Rekla si tako što se tiče braka, bilo je baš... komplikovano, nekad dobro, nekad loše i tako. On je bio malo stariji od tebe, tako? Pa je 18 godina. I sad što se tiče, živite u ovoj kući, koja je ostala od... od muže. Kuća je li uslovna, možete li, prokišnjava li negdje? Prokišnjava. Kakvom je stanju kuća? Loše. Nije dobro uopšte. Reći šta? Fali zidovi, treba podove srediti, treba stolariju, treba svašta po... Ona nije renovirana, je li tako, dugo vremena? Ne, nije. Ja sam i došla u tu kuću tako. Ovakva kakva jeste? Da. Koliko ona ima soba unutra? Pa ima soba, kuhinja, presoblje. Soba i kuhinja. Kuća nije u redu i sve treba popravke, treba svašta, prokišnjava, zidovi popucali. I u kuhinji i u sobi svud popucalo sve. Djevojčica svoje sobe nema, je li tako? Nema. Vas dvije ste zajedno, ono što kažu, zajedno? Zajedno spavamo, zajedno sve. Zamolili smo mi Miću da nam se pojavi u kadru i da nam on detaljnije ovo ispriča. Mićo, malo prije, evo, čuli ste šta nam je gospođa, šta nam je sve ispričala. Vi ste, dakle, ti koji ste, ajmo reći, da kažem, uzeli inicijativu da pomognete ovoj porodici, da ste tu, evo, sve što im zatreba, je li tako? Pa tako je, mi smo na neki način, najpreći moja je supruga, sestra pokojnog muža njenog, tako da njih više nije bilo djece. Ostalo je da ona i normalno ja kao njen suprug da se pobrinemo o njoj. Koliko smo mi normalno mogućnosti svojoj, nismo ni mi neki Rockefelleri pa da moramo sad mi napraviti ovoj kuću. Ali pomažemo ono što je osnovno i što mora i savjetima, a i finansijski kad zapne i odvezemo i dovezemo, pošto niko ne voze, nema ni auta. I eto, pokušavamo doktorima kad treba, mora kontrole psihijatrijske ići redovno, uvijek mi vozimo, budu kod nas dan, dva, pa i vratimo. I tako, šta god joj zatreba, ona zove ili mene ili moju suprugu. Faktički vi ste tu, ajmo reći da je sna ruka. Samo što mi malo podaleko, nismo tu blizu, pa da smo svakog momenta. Mi živimo u Šanticu, to je 25 km odavde. Ali dođemo, uvijek, kad god treba nešto, mi smo tu. Evo, ispričala nam je, ajmo reći, mjesečno kako i žive i sa tim, dajmo reći, dječjim doplatkom i to sve. Da je brala duhan također i to, da je, eto, na neki način i dijete je malo i... Pokušava i ona da se izbori i da ne bude sve na teret nečiji drugi, da se izbori i da pripomogne finansijski i sebi ovom dijetu. Išla je u duhan. To jedino zna i raditi i to dobro radi. I zovu je ljudi sviju strana, međutim problem je i dijete. Oni u duhan idu u 4-5 sati ujutro, ona mora probuditi dijete i povesti sa sobom da bi... Ali eto, išla je i tako. Mislim, sad je dijete pošlo u školu, sad već je problematično oko tog posla. Duhan već i prolazi, tako da... Da, već mi sezona i prolazi, što bi se rekao. Tako da neće dugo ni biti toga, a i ne može više. Našlo je se tu komšija, eto, komšije voze dijete u školu, dovoze iz škole. Ima ljudi dobri koji su priskočili u pomoć. Evo, zadnje je kolo srpskih sestara iz Obudovca kupljio je 9 metara drva. To je vrijedno pomenuti. Da ima za zimu. Ima čovjek koji ima farme, Predoj Andrijić, koji uplaćuje na račun svaki mjesec neki dio sredstava, 100-200 maraka, kad može i obećao da će uplaćivati. I ima plus ovako ljudi koji dolaze, koji pomognu, međutim to je sve friško i ja se bojim nadalje to sve manje i manje biti. Ali šta da radimo, borba je i... Prioritet bi bio da se malo ova kuća dotjera u red. Ona je napravita 66. 67. i nije nikad uloženo u nju ništa, osim što je to građeno kupatla tam i sad. Ovo ostalo je sve onako kako je pokojni djed taj napravio. Čovjek je bio alkoholčar, nije ulagao ništa. Zidovi su popucali, podovi su strahota, miševi, pacovi su dole ispod. To je sad malo prekriveno nekim linerlevima, tepisonima, da to ne ulazi ovamo, međutim to je strava. Prozori, vrata, to je sve staro 50 godina. Niti se može zatvoriti kako treba, ni otvoriti. To je problem zimi, kada dođe zimski period, je tako to... Pa sigurno da je problem. Oni potroše drva dosta, iako je male prostorije, ali kad to piri na sve strane, da nije ni čudo što se mora. Malo prije nam isto pomenula, dok je bila u braku sa pokojnim suprugom, da nekako se to nije vodilo ni računa i... Pa nije vodilo. Moja žena, starija sestra njegova, ona je pokušavala uticati na njega, međutim, nije se to moglo uticati nikako na njega. Ja hoću ovako da živim, to je njegova priča bila i tako, iako je uvijek bilo da radi dijeta, kada je s dijete rodilo, da makar dijeta promijeni se, međutim, bio je prestao pit, koliko je bilo? Jedno dva mjeseca i opet. Jedno dva mjeseca, bio je prestao pit i tad je ko nešta počeo i planirat, ko da bi nešta organizovao se, međutim za ta dva mjeseca nije uspio ništa, on je nastavio pit i... Ono što kažu po svom. Da. I tad su ljudi odjeli po selu, ovdje skupljali pare da se pomogne, da se nešto uradi. Za djevojčicu i za njih. A ovi... Međutim, on kad je dobio pare, on je to pola popio u kafani i posle ljudi normalno razočarani. Pričao sam s ljudima, kajma ne dali više, nema pojma. Da. Jednostavno... Specifična situacija bila. Nje se niš nije pitalo, ona nije mogla, nije smjela ni kauskuvat ovako dok ne pita. Tako da ona nije mogla ništa uticat, ni promijeniti. Niti je mogao neko sa strane. Niti je mogao, eto, kao što sestra pokušavala, ma kakvi. On je sestru izgonio napolje. Tako da... Ovdje, ne znam sad, otprilike, znate li vi informaciju koliko ovdje ima sad zemlje, ne znam, oko kuće ove? Pa ovdje ba jedno dva doma nema više. Ima još jedna... I vidim da ima zaista mnogo. Ima još jedna njiva, prodao je, on imao je malo više, prodao on tu neke zemlje i popio. Znaš kako je, kad alkohol ufati, to onda se... Da, vuče jedno drugo. Ima tamo još valjda 5 duma, 6, koliko je. Naše boce gore. Ima tamo neke još, ali to radi, to je on još pokojnik izdao nekom da radi. Komšilukom on tamo. Tako da, ona je loše prošla i kod roditelja. I tamo je nisu, roditelj njeni neće da znaju za nju ni dan danas. Odrekli se muž, mene i... Stvarno? Da. Kad je se udala... Zbog čega je to? Zbog čega ste to napravili? Mislim, izvinite što pitam. Što sam se udala, nisam pitala. Ma nije to razlog. Ima tu možda, pretpostavljam, malo... Slušaj, on ima 4 kćeri. Sina, kćeri su išle u njive raditi, donosle njemu dnevnice. On je trošio. I sad kad se dvije udale, to su 2 dnevnice manje. Nikad se ni pomiri, ni s onom, ni s njom. Eto i na kraju ova ostala sama, još uvijek. Nikomu ne govara. Tako da je to, ona iz problema udala se umjesto da ovdje bude lijepo i ovdje išla na probleme i... Bog se zna. Da, Bog sačuva. Rekla sam, živim za ovo. Ali ovo dijete je izuzetno i lijepo i pametno i šteta bilo da na neki način propane i da stagnira. Primijetio sam, curica je jako inteligentna. Da. Stvarno, jako skromna. Za svoje godine, njoj je samo 6 godina, ona već zna i na engleskom brojiti, još ne zna ni srpski jezik, ali dobro, ali i na engleskom. Onda, pametnica. I samo me to utješi da će to još koju godinu i da će ona preuzeti inicijativu. Kažete, kuća jednostavno nije onako, mislim, baš uslovna za život. Evo, ja se nadam da će, nakon što objavim ovu priču, da će, što kažu, krenuti nabolje. Zaslužile su ipak. Evo, slušajući sve ovo. Zaslužile su i sad su one tu same, one to ne mogu popraviti nikad. To mora biti jasno svima. Da. One to nikad neće moći popraviti, daje da mogu održavati. A u ovakvom stanju je teško održavati. Ali eto, održavat će se nekako. Ali da one nešto srede tu, niti imaju financija, niti imaju mogućnost, niti one znaju oko tog išta. Mislim, to je činjenica i to treba da bude svjestan svako kogod pogleda to. Malo prije ste pomenuli, drva su obezbijeđena, tako drva nisu više problem. Nisu, da. Za ovu godinu. Za ovu godinu. Samo za godine. Ni drva više nisu jeftina, tako da je to uspjeh kad obezbijena ima svojih drva, da sad možda neđe nasjeći, čim mora kupiti, a nju 1000 maraka za drva je nemoguća misija sa ovim primanjima i svim svim. Tako da, ali eto, za sad se nađu ljudi dobre volje koji će malo pomoći i sve sad. Ba, zato sam im pomenuo, kada sam rekao, vrijedno je pomena da spomenemo te ljude, nadam se da se neće ljutiti, evo što smo ih pomenuli, mislim, vrijedi zaista ipak, kapa im do poda i svaka im čast. Evo, mislim da smo rekli sve ono što je najbitnije. Mi tako možemo objaviti vaš broj kao kontakt osobe. Može, to nije problem, moj broj. Nju i kad nazovu, neće se uspjeti nešto dogovoriti. Ne zna, ja znam sve, upoznat sam od prvog trenutka i... Tako je, tako je. Hvala vam puno za ovaj razgovor. Nemojte šta zamjeti, ako sam nešto pitao što nije... Ne ima šta. ...kažu na mjestu. Mislim, evo, da smo se dotakli svega onoga što je gledalacima, da gledalacima bude ono što kažu najjasnije. Najjasnije i... Hvala još jednom, pa ako Bog da, čujemo se i vidimo opet nekom drugom priliku. Hvala i vama što ste sjetili se i došli da obiđete. Hvala i onim ako neko htjedne pomoć, a hvala i onim koji neće. Hvala i jednim i drugim. Pa ne, tak je. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada tim.